25 godina nakon rata mnogi naši branitelji pate od PTSP-a. Stopa samoubojstava i ovisnosti je zabrinjavajuća. Pomoć su neki od njih pronašli u okrilju crkve. Već 11 godina na otoku Krapnju organizira se duhovni seminar Cursillo za branitelje i njihove obitelji. Prepoznao je Cursillo muku ljudi koji su nosili nakon rata njihov golem teret. Oživjeti im duh bilo je prijeko potrebno. Vidio sam da se te muke teško rješavaju. Suicidi su u porastu još uvijek. Preko 1700 suicida je posle rata učinjeno. I vidio sam da crkva bi trebala tu više reagirati, nego samo ponuditi misu ili neko predavanje gdje ostanu leđima okrenuti jedni drugima i opet ostanu sebi daleki. I bi tako. Ponudili su im tečaj, razgovor. Izmjenjuju se na njemu svećeničke teme i svjedočenja. Otkrivaju polaznici najranjivije dijelove duše. Istina, križ tad ne postaje lakši, ali ga lakše nositi. Ja se tu barem malo baterije napunim, da nisam ko bomba. Hodao si, gledao prijatelje kako umiru. To ostavlja veliku traumu na čovjeku. Mnogi su se razboljeli od PTSP-a na teškim tabletama. Jel? To je dovelo i do poremećaja u njihovim obiteljima. Osloniti se na Boga, savjet je Lovrekovića. Nakon rata vodili su bitku s alkoholom i pobijedili. Danas o tome svjedoče. Uz Božju pomoć sve je moguće. On je bio čisti alkoholičar, katastrofa živa. Niti je vidio ženu, niti je vidio djecu. To je jedna bolest koja je neizlječiva, ali se uz Božju pomoć može apstinirati. 1,5-satna ispovjed na tečaju Robertu Tomiću život je okrenula na glavce prije 11 godina. Bio sam jedan ovisnik o kocki. Branitelj sam koji sam 5 godina bio u Domovinskom ratu. Posebna jedna Božja milost koju sam tada doživio. Neobjašnjivo je kako to Božje blizinu stanje i veličina našega Boga koji ne traži neku zadovoljštinu da sve to što sam napravio u životu, da ja sad to moram odraditi, jednostavno traži ljubav prema njemu. Za obilje duhovnih plodova zaslužni su i molitelji. Kažu na Krapnju, u svom domu mole sva 4 dana tečaja. Izmjenjuju se svaki sat. Ljudi kad čuju da netko nepoznat mole za njih, dirne ih jer tko su oni njima da mole. I tu ljudi osjete da Duh Sveti djeluje. Duhovno skrbi Cursillo o hrvatskim braniteljima već 11 godina, a tišina najnižeg naseljenog otoka na Jadranu pravo je utočište za one koji tragaju za duhovnošću i mirom. Mi u biti njima ne postavljamo velika pitanja, mi s njima razgovaramo, odnosno više ih mi slušamo, a manje pričamo. Ostavio im je rat duboko ožiljak. I brat mi je nestao u obrani Bogdanovaca. Evo, 2009. smo bio identificirani, sahranili smo ga. Tada smo našli svoj mir. Mene je u stvari sve to i potaknulo da budem uz te momke, jer u njima sam vidjela i tu snagu svoga brata koji je želio ovu domovinu, koji je branio Hrvatsku, koje je ulilo sve i u mene to. 600 branitelja do danas je prošlo mali tečaj kršćanstva. S porocima su mnogi raskrstili upravo u miru Franjevačkog samostana i kući otišli zdravi. Onda sam imala u meditaciji jednu viziju ove naše domovine da ona neće ozdraviti dok ne ozdravi hrvatski branitelj. A hrvatski branitelji i njihove obitelji, kad se to sve zbroji na hrpu, to je pola Hrvatske. Nama je pola Hrvatske, znači, u duhovnom problemu. A razgovor je ono što hrvatskim braniteljima treba, pokazati im da su prihvaćeni, važni i vrijedni, jer trenutačno se osjećaju ostavljeni. Dragi gledatelji, od